zdravi konj i onda će sve biti dobro. I dok sinjoj dijeli Alkaricu, Dubrovnik časti koncertom Zdravka Čolića i to na dočeku nove godine. To će platiti 130.000 eura. U 2024. godinu Dubrovčani i njihovi gosti ući će uz Zdravka Čolića. Dragi prijatelji, veselim se Dubrovniku, dočeku nove godine na Stradunu, najljepšoj pozornici na svijetu. A za nastup na najljepšoj pozornici na svijetu od grada Dubrovnika dobit će honorar od nestvarnih 130.000 eura. Narodni pjevač i mislim da će napraviti dobar štimung. 130.000 eura samo za njegov honorar, kako vam to zvuči? Pa lijepo, blago mu se. U gradu u kojem mnogo toga nedostaje, građani bi pametnije potrošili novac. Strašno, evo. Ne podržavate to? Ne. Vrtići puni, uređeni, starački domovi piturani, sve imamo sređeno, zašto ne bi jednog Zdravka platili? Što kažete u stvari na honorar od 130.000 eura eto za 2 sata svirke na Stradunu? Ja sam zašutio. Ja ne znam ko to dogovara, iz čije ime, onda se vjerojatno trebate s tim pitanjem obratiti ljubitelju umjetnosti našem gradonačelniku koji nikad ništa nije uradio za umjetnike u gradu. Gradonačelnik pred kamere danas kažu nije mogao, iz grada uvjeravaju, imaju računicu. U rebalansu je osiguran novac, ali traže se i sponzori. Vjerujem da će se i taj iznos opravdati time što ćemo imati jako dobru posjećenost. Mi zaista s time ne računamo, popunjenost hotela i privatnog smještaja i naravno, kao što sam rekla, interes sponzora. Računa se na goste iz regije koji su zimi najbrojniji u Dubrovniku. Hoćete li doći? Super, zašto ne bi? Uvijek. Sviđa vam? O, ozbiljno, da. Doćete iz Amerike, ćete doći za doček? Da. Čolićev nastup bit će najskuplji nastup za dočeke novih godina u Hrvatskoj. Sigurno spada u top 3 ili top 5 regionalnih zvijezda. Tu su sigurno još Dino Merlin i još nekoliko izvođača tog kalibra. Izvođači za nove godine uzimaju do 2,5 puta veći honorar nego inače. A logično bi bilo očekivati da će rekordni honorar za novogodišnji nastup privući i rekordni broj gostiju na Stradun. Inače, teško će se opravdati 130.000 eura iz gradskog proračuna.